Hvala Marko, dobar dan svima. Evo danas smo održali našu 8. sjednicu Vijeća za uvođenje eura kao službene valute u Republici Hrvatskoj. Nakon pregleda dosadašnjih aktivnosti, još jednom smo se osvrnuli na nacionalni plan zamjene hrvatske kune eurom, dakle dokument koji je Vlada usvojila prošloga tjedna, koji je pripremljen u suradnji naravno Vlade i Hrvatske narodne banke, koji vrlo jasno se nadovezuje na našu strategiju za uvođenje eura. Podsjećam, to je dokument koji smo usvojili 2018. kojeg provodimo. Ovaj dokument na jedan strukturiran način de facto predviđa sve bitne aktivnosti zamjene kune eurom sa jednim od temeljnih načela, pardon, a to je načelo zaštite potrošača, dakle da u tom procesu koji će biti pred nama zamjena kune u euro bude bez troška, da bude isključivo po fiksnom tečaju konverzije, da se uspostavi mehanizam za prevenciju neispravnog preračunavanja i neopravdanog povećanja cijena. Današnji najbitniji zaključak je da smo ustrojili upravljački odbor, dakle za provedbu ovoga dokumenta, kojeg će voditi kao glavni koordinator moj savjetnik Zvonimir Savić. Uz njega će tu biti sa strane Ministarstva financija državni tajnik Stipe Župan, ispred Hrvatske narodne banke Mihael Fauland, i njih trojica će biti glavni u upravljačkom odboru. Osnovano je također i nekoliko koordinacijskih odbora, tako će odbor za zamjenu gotovog novca, a nositelj je Hrvatska narodna banka, koordinirati gospođa Ivana Jakić-Bajo. Koordinacijski odbor za zakonodavne prilagodbe, nositelje Ministarstva financija, taj će proces voditi gospođa Ana Zorić. Koordinacijski odbor za prilagodbu opće države, također Ministarstvo financija, glavni rizničar Ante Matijević. Za prilagodbu financijskog sustava, opet nositelj Ministarstva financija, državni tajnik Zdravko Zrinušić, te za prilagodbu gospodarstva i zaštitu potrošača, Ministarstvo gospodarstva, državna tajnica Nataša Mikuš-Žigman. I konačno, za komunikaciju, tu će koordinaciju voditi moj ured, a koordinirat će predstavnik ureda Zvonimir Tvrtka Petešić. I s te strane, dogovorili smo danas da se na ovoj sjednici Sabora koja dolazi predloži Hrvatskom saboru jedna cjelovita rasprava o provedbi strategije uvođenja eura, kao i nacionalnom planu zamjene hrvatske kune eurom, u cilju senzibiliziranja i zastupnika i javnosti jednog od ova dva strateška cilja dublje integracije Hrvatske u Europsku uniju, dakle druga naravno šengenski prostor. Evo, to je rezime, zahvaljujem i potpredsjedniku Vlade Mariću, guverneru Vujčiću, svim ministrima koji su u ovom procesu sudjelovali. Mislim da smo u protekle 2-3 godine jako dobro i strukturirali cijeli proces, kao što sjećate, ušli u Europski tečajni mehanizam 2, 10. srpnja, sada ispunjavamo te skupine obaveza koje se odnose i na sprječavanje pranja novca, bolje poslovno okruženje, bolje upravljanje javnim sektorom te reformu pravosuđa. To su 4 bloka aktivnosti koje su trenutno u provedbi. Evo, to je sve. Ciljni datum ostaje dalje 1. siječnja 2023. Dakle, od sutra točno 2 godine. Zvonite. Dobar dan, kao ste čuli, predsjednik Vlade je rekao ono što je bio glavni cilj ove današnje sastanka, znači imenovanje upravljačkog odbora i koordinacijskih odbora. Ja bih samo možda još dodao da nakon ovoga već u siječnju će koordinacijski odbori pozvati sve koji će biti uključeni u taj proces. Znači tu se radi i o državnoj upravi i o agencijama i o privatnom sektoru, da imenuju svoje predstavnike u koordinacijske odbore. Očekujemo da bi koordinacijski odbori mogli onda do kraja siječnja se popuniti već sa svim članovima i početi izradu akcijskih planova, svaki za svoje područje. Ti akcijski planovi na koncu će biti usvojeni opet na nacionalnom vijeću, negdje u prvoj polovici iduće godine, i onda bi se trebali provoditi do uvođenja eura, iako se čini 2 godine, što je nekakav ciljani datum. Dosta vremena, kad pogledate dinamiku cijelog procesa, sada je krajnji moment da se počne pripremati kako bi mogli biti spremni negdje praktički već polovicom 2022. godine, što će brzo doći. Hvala lijepo. Hvala, možemo sada prijeći na pitanja.
Evo, može, vezano uz prikupljanje pomoći za stradale, imate informacija koliko je putem ovog državnog otvorenog računa prikupljeno, a znamo i da je tu puno više kanala kojima se prikuplja pomoć, kako slučajno imate informaciju i za druge kanale? Nema, zaista ne. Računi su otvoreni jučer, pričekat ćemo još par sati, pa ćemo zvati Ministarstvo financija da vidimo koliko je sredstava doznačeno državnoj riznici. Vidim da je veliki interes, zahvaljujem svima koji uplaćuju, od fizičkih osoba, pravnih osoba, naših Hrvata iz inozemstva, drugih zemalja koje su se uključile. Zaista jedna velika solidarnost na dijelu i zahvalan sam svima. Evo, mi ćemo za 20 minuta imati sastanak i predsjedništva Nacionalnog vijeća HDZ-a. Stranka će danas donirati 1 milijun kuna za štete od potresa koje su nastale u Sisačko-moslavačkoj županiji. Jeste li zadovoljni brzinom kojim se ljudima osigurava pomoć na terenu? Nekako je osjećaj da su im najpotrebnije ove kamp kućice, kontejneri i agregati jer nema struje već danima? Pa ja sam vam rekao još u utorak, dakle, svi su angažirani 100%, sve službe, civilna zaštita, vojska, policija, vatrogasci, HGSS, lokalna uprava, sva ministarstva, nema tijela koje nije angažirano. U ovako kratkom roku, nakon ovako razornog potresa 6,2, vodite računa da su, evo, primjerice, pacijenti iz bolnice u Sisku, praktički osim njih 50-ak svi evakuirani u Zagrebačke bolnice, dio bolnice koji je u Petrinji isto evakuiran istoga dana. Ono što smo rekli, svi koji žele alternativni smještaj ga mogu dobiti. Dio ljudi koji imaju životinje, imaju stoku, teško im se odvojiti od kuće, premda možda ona nije uporabljiva. I tu dolazi do određenih manjih situacija koje nisu idealne, ali evo vidite, danas dolaze i kućice, dolaze kontejneri, dio drugih zemalja nam donira kontejnere, civilna zaštita je tu maksimalno uključena. U svakom slučaju mislim da se radi sve što se može i lijepo vidjeti ovu veliku potporu građana diljem Hrvatske. Čuli smo glavnog statičara Atalića koji predlaže da se većina kuća, pogotovo u Petrinji, tamo u onom starom centru, onoj staroj jezgri, sruši do kraja. Sad treba netko doći reći da, to je to. Jer treba voditi računa i u obnovi jer je riječ o staroj jezgri. Jeste li spremni na takve zahvate? Pa ja sam razgovarao s gospodinom Atalićem, on je i njegov tim volontera i inženjera bio u Petrinji odmah u ponedjeljak. Dakle, nakon onog malo slabijeg potresa koji se dogodio u ponedjeljak ujutro. I oni su temeljem iskustva kojeg su radili u Zagrebu pregledavali kuće, gledali su koja je uporabljiva, koja nije uporabljiva. Mi smo razgovarali odmah utorak, on je bio s nama dok smo obilazili centar grada sa gradonačelnikom, županom. I dojam njihov je bio da je jedan veliki, veliki broj zgrada, kuća u centru Petrinje bez ikakvih dilema dobiva oznaku crveno, što je svakome ko tamo dođe, već i da nije građevinski inženjer, jasno. Tako da ćemo mi tu slijediti struku. Nemamo mi tu puno što politički arbitrirati. Ako struka smatra da je zgrada u takvom stanju, da je jedino rješenje da ju se sruši, tako će i biti. Ali to ćemo sve naravno verificirati. Neće ostati sve samo na jednoj etiketi sada. Procijenit će se koja je zgrada, kakva je njena vrijednost ili zaštićena itd. Znači, moraju se uključiti svi ostali konzervatori itd. Ali najvažnije nam je sigurnost. Još jedno pitanje, je li donesena odluka hoće li se ići u obnovu Banovine zakonom koji je već za Zagreb namijenjen ili će se ići u izradu novog zakona? Pa gledajte, zakon kojeg smo donijeli za grad Zagreb je jako dobra podloga. Mislim da je taj koncept 60-20-20 odličan. Ja sam rekao ministru Horvatu koji je nadležan da svi njegovi stručnjaci i sve službe uzmu nekoliko dana da promisle, da vide koje rješenje je najbolje. Oni imaju još koji dan, evo ja sam ih dao do ponedjeljka, da nam predlože da li idemo proširiti samo sa opsegom primjene postojeći zakon, dakle to je jedna brza izmjena koja se može riješiti prvi dan kad krene novi sabor, drugi recimo nakon aktualnog prijepodneva, i nakon toga krenuti u primjenu ili ćemo ići neki drugi zakon. U ovome, koliko ja sad shvaćam, skloni su što se tiče struke unutar tog ministarstva da proširimo opseg ovog zakona na Sisačko-moslavačku županiju. Mislim da je zakon stvarno dobar i podsjećam, kad smo u dobroj namjeri, to je jako važno, i u duhu stvaranja što šireg političkog konsenzusa o bitnim pitanjima, na tom zakonu pokazali najveću otvorenost, ja ne znam da li ikad toliko amandmana
koje su predlagali drugi klubovi bilo prihvaćeno i to sam rekao odmah u Saboru i tako je bilo. Prema tome ne vidim da ćemo tu imati nekih velikih prijeboja. Izvolite, ima još nešto? Evo, ako nema više o ovoj temi, 2020. je jedna ružna godina iza nas. Pa evo, usudila bih vas se pitati kakva su vam uopće očekivanja za 2021. Pogotovo kad je u pitanju gospodarstva. Pa gledajte, što se tiče 2020. ja bih rekao ne da je nacionalni, globalni konsenzus da svi vape zatim da se takva godina nikada ne ponovi. Dakle, evo, ako Angela Merkel rekla da je ovo njoj bilo u 15 godina najteža godina mandata, to je njena izjava, onda mi koji smo još imali uz ovo što su imali svi ostali potrese, možemo reći da ni nama nije baš bila najjednostavnija. Ali mi smo pokazali žilavost, otpornost, želju da prebrodimo sve ove krize, da pomognemo svakom hrvatskom građaninu, da učinimo sve što možemo da cijeli sustav funkcionira, a da pritom rješavamo ovo što nam se dogodilo. I zdravstvenu krizu, i da financijsku stabilnost osiguramo, da radna mjesta osiguramo, da gospodarstvo funkcionira, da koliko toliko očuvamo neki normalan način života. Mislim da smo u tome uspjeli. A 2021. ja na nju gledam sa nadom i sa optimizmom. I mislim da nam to treba. Zašto na to gledam na taj način? Prvo, smatram da je dolazak cjepiva otvorio jednu sasvim novu stranicu u borbi protiv COVID-19. Dakle, sad se mi više ne bavimo ovom bolešću na način da samo koristimo takozvane protuepidemijske mjere koje su biti različite varijante karantene iz 14. stoljeća. Mi o tome govorimo cijelo vrijeme. Kad imamo cjepivo, situacija djeluje drukčija. Mi smo, kao što znate, naručili po 1 milijun doza od Pfizera, 1 milijun doza od Moderne. Ono što me posebno ohrabruje, i ne znam koliko je to naša javnost uspjela u ovom kontekstu potresa registrirati, dakle, jučer je odobreno cjepivo u Ujedinjenoj Kraljevini, strane njihovih agencija, Oxforda i AstraZeneca. Zašto je to bitno za Hrvatsku? Zato što smo mi još prije nekoliko mjeseci naručili najviša doza upravo ovog cjepiva, to je 2,7 milijuna doza. I ono na čemu sada ćemo pratiti situaciju, da vidimo nakon što je AstraZeneca i Oxford formalno podnijela zahtjev i kod Europske agencije za lijekove, da prema nekim našim saznanjima koje imamo bi se moglo u sljedećih nekoliko tjedana, ja se nadam do kraja siječnja, i to cjepivo odobriti. Ako se to dogodi, onda ćemo u smislu dolazaka novih doza cjepiva imati još znatno veće količine nego što je to samo kroz Pfizer i kroz Moderna. Prema tome, na taj način, zato sam je rekao neki dan, moramo ovih nekoliko mjeseci zimskih izdržati. To nisu sad najbitnije. Sad je virus najubojitiji, ljudi su unutar unutarnjim prostorima, hladno je, sve to skupa upućuje kako je teško boriti se protiv ovoga virusa, ovisno o sezonalnosti. I na taj način, ako mi budemo disciplinirani i održimo ovaj trend pada zaraze i novo oboljelih, a onda naravno i manje preminulih, do otprilike početka proljeća, dakle to su sljedećih 60, recimo 70 dana, dakle negdje do 10. ožujka, uz dolazak većih količina cjepiva, procjepljivanje, senzibiliziranje javnosti, dolazak proljeća, ponovno ja očekujem pad dinamike same bolesti, e onda imamo situaciju u kojoj 2021. sigurno ne bi trebala biti nalik na 2020. To je poanta. A gospodarski, očekujemo gospodarski rast negdje od 5%. Očekujemo početak provedbe svih aktivnosti koje se odnose na nacionalni program oporavka i otpornosti, apsorpciju sredstava, poduzimanje reformi, projekata, smjer u kojem ćemo dio sredstava koja smo osigurali, ponavljam još jednom, to više od 24 milijarde eura, 6 milijardi eura bespovratnih sredstava kroz instrument EU iduće generacije, kroz koji ćemo pokriti dio troškova koji je iza nas i investirati u troškove, odnosno programe, projekte i razvoj ispred nas, zelena tranzicija, digitalna tranzicija i na taj način pokrenuti i reforme i ulagati u gospodarstvo. Dakle, veliki dio novaca kroz nacionalni program oporavka i otpornosti nije namijenjen za javni sektor, nego baš za privatni. Pa, što ćemo drugo nego biti ambiciozni? Nismo išli na izbore da ne činimo ništa. Je li to pošteno? Molim? Pa gledajte, mi smo u ovoj godini
postavili stvari vrlo jasno. Imate program vlade, imate nacionalni program reformi, imate nacionalnu razvojnu strategiju i nacionalni program oporavka. Četiri dokumenta, komplementarna, jedan se naslanja na drugi, i osigurali sredstva za iduće desetljeće u mjeri koja je izvanredna, plus još provodimo i trošimo i apsorbiramo sredstva iduće tri godine iz ove financijske perspektive koja je iza nas. To slabo zbrajamo, ali i to će se događati u godinama koje su pred nama. Drugo, mi imamo izbore lokalne u petom mjesecu. Hrvatska nakon toga nema izbora tri godine. Ja ne znam se to ikad dogodilo da imamo takav kalendar da su prvi idući izbori praktički u proljeće 2024. Znači imamo stabilnost, snažnu parlamentarnu većinu koja odlično funkcionira i očekujem da tu napravimo sve ono što je ključno nakon ovakve krize. Ovo je šansa za novi pristup, novi pogled i za jednu drugčiju Hrvatsku u četvrtom desetljeću naše demokracije. Bolje. Europska agencija za lijekove bi mogla ovo modernirano cjepivo 6. siječnja. Tako je. Očekujete li da će ta cjepiva dolaziti u Hrvatsku istom dinamikom otprilike kao i Pfizerovo ili možda nekom većem? Koliko ja znam slično, ali detalje o toj dinamici distribucije moderne će vam bolje reći šef HZJZ-a, oni to vode detalje. Ne znam sad na pamet da ne kažem nešto krivo. Prveniću, pa će Marko će vam javiti točno koliko. Kolegi, hvala. Hvala vam puno, svako dobro novo.